njegova vratiteljica. Današnja rasprava se odavljena. A sljedeće zakazuju prema prethodnom zakazanom raspravu, gdje je prva naredna rasprava zakazana za 3. travnja 2023. s početkom u 10. sati. Ti će se dostaviti predsjedniku suda. Radi postavljena branitelja o službenoj dužnosti po optuženom Mamiću. A istodobno će se izdati nalog za privođenje navedenog optuženika za raspravu zakazanu za 3. travnja 2023. Puno nas je skupilo da bi samo tako odgodili, moramo svi biti prisutni, to znate, takav je predmet, vidimo se prvi dan, 3. travnja, dobili ste sve naredne dane kad je rasprava zakazana, ne ručeš. To je to. Bolesna je i nije mogla pristupiti i normalno ako nema uvjeta za održavanje rasprave, da će sudu biti. A dok je to ovako može ići, da se stvarno više, možda baš nema smisla, ako se sada stvarno? Pa nije to najava, dakle, sud redovito provodi svoj postupak, ako nema uvjeta za održavanje rasprave, sud mora odgoditi. Dakle, ako je odvjetnica bolesna, ne može ona bolesna pristupiti na rasprave.